Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. Danas pričamo o Nefavoritima 2020. godine i mislim, moramo da odradimo i to. Posle toliko favorita jednostavno normalno je da mi se neki proizvodi nisu svideli. Danas ću vam pričati o malo više njih nego što sam očekivala, ali moram da priznam da ni jedne godine nisam toliko testirala i toliko isprobavala novih proizvoda, tako da je negdje i očekivano da imam više nefavorita. Ja ću vam naravno reći svoje razloge zbog čega je to tako, ukoliko je neka od recenzija objavljena, mislim da jesu jedna ili dve. Ostavit ću vam linkove dole u opisu da to možete da pročitate, tako da neću ovdje dalje da dužim. Za slučaj da niste gledali Nefavorite za 2019. i 2018. godinu, da znate da ja nekad znam da malo padnem u vatru, s obzirom da postoje proizvodi koji mi se ne sviđaju, postoje proizvodi koji mi se toliko ne sviđaju da me nerviraju, tako da za slučaj da padnem u vatru da znate o čemu je reč i ne zamerite. Mi možemo da počnemo sa prvom kategorijom, a to je šminka. Čak 4 proizvoda za šminkanje mi se nisu svidjeli. Počet ću sa onim proizvodom koji nemam kod sebe, s obzirom da sam ga prosledila, ni malo mi se nije svideo, ali to što se meni nešto ne sviđa, naravno, i evo dokaza, ne znači da se nekom drugom neće svidjeti. U pitanju je Catriceov Demi Matt Carmino nijansi 20. Ostavit ću vam Sašine fotografije ovdje da možete da vidite kako izgleda. To je ova roza nijansa. I meni se on nikako nije svideo. Boja je bila neravnomerna, nije se uopšte lepo mazao, izgleda onako krečasto na usnama. Baš loš. Sa druge strane, crvena nijansa koju se vidjeli na fotografijama je fantastična. Nju još uvijek imam u svojoj kolekciji, apsolutno je obožavam i generalno sam ogroman fan Catrice šminke. Znate da koristim i njihov puder non stop i njihov korektor i šljukičevo rumenilo, eyeliner, izvinjavam se, i tečne senke i sve to obožavam, ali jednostavno ovaj Carmin mislim da zaista nešto nije u redu sa formulom. Tako da što se meni tiče njega preskočite, što se tiče Demi Matt Carmina generalno pružite im šansu, mislim da su odlični. Drugi proizvod koji trenutno čak i nosim na licu jeste L'Oreal Infallible korektor. Ovo je korektor, odnosno proizvod koji ljudi ili obožavaju ili ga ne vole uopšte. Ja spadam u one koji ga ne vole uopšte, iako ga nosim danas i generalno ne volim da bacam proizvode, samim tim volim da ih potrošim, da im nađem kakvu takvu namenu. Tako da s obzirom da sam shvatila da se na kameri ne vidi koliko loše izgleda, koliko se vidi uživo, ja ga nosim kada snimam i kada znam da neću izlaziti iz kuće s novom šminkom, već ću ono, ne znam, skinuti šminku i sesti deljutujem, kao što je danas slučaj. Tako da što se mene tiče, zaista nemate preporuku za ovaj, mislim da je presuv, mislim da nikako nije za osobe sa suvom kožom, čak i za osobe sa masnom kožom. Znam da ga mnogi vole, ali meni ovaj korektor, on bukvalno puca koliko je suv, uvlači mi se u linice i zaista mi nikako ne odgovara. Opet kažem, potrošit ću ga, pritom je ogroman, tako da nije baš da ću ga lako i potrošiti. Ne znam da li piše negde koliko mililitera ima, ali znam da mu nema kraja, mislim, pošto se mukica namučih sa njim. Ne znam koliko ima mililitera, ali u svakom slučaju imate recenziju dole ukoliko sam našla militražu, vjerojatno sam napisala, ali što se mene tiče slobodno preskočite. Proizvod kome sam se mnogo radovala i koji me mnogo razočarao jeste Real Techniques sunđer za šminkanje. Radovala sam mu se zato što sam zaista čula mnogo preporuka. Međutim, ja sam iznenađena koliko je on loše kvaliteta i koliko puca. Bukvalno vi njega ako pipnete prstom, znači ne pričamo o noktima, ne pričamo o sapunu, o bilo čemu, četkicom da ga zakačite, ne. Pričam samo prstom da ga malo jače pritisnete i on puca. Sa druge strane, najiskrenije je Lumsovi sunđer za šminkanje, meni mnogo bolje blendaju puder nego što je slučaj sa njim, tako da mi se ni sa te strane ne sviđa. Ono što mi vi jeste pisali, ne znam da li istina, niti imam nameru da proverim, jeste da kada se kupi pojedinačno da je mnogo boljeg kvaliteta nego u setu kao što sam ga ja kupila. Međutim, najiskrenije mislim da Real Techniques kao kompanija, imajući u vidu koliko su veliki, koliko su poznati i popularni, tako nešto ne bi smeli sebi da dozvole. Da imaju lošije kvalitete u setu, imaju bolje kvalitete pojedinačno. Tako da što se mene tiče, ja ga neću sigurno kupiti više, da li ću ga još nekoliko puta iskoristiti možda, ali ja mislim da je ovo bukvalno sunđer koji nakon 5 pranja jednostavno morate da bacite. Tako da što se mene tiče, stvarno ne mogu da ga preporučim. I posljednji proizvod za kome, znači srce mi se cepa bukvalno zato što sam ga ubacila u nefavorite jer ne volim, baš ne volim da domaće kompanije završe ovde, ali ja stvarno nemam izbora. Coquetteovo rumenilo, ovo je najtamnije u nijansi Blackberry Rich, je takav promašaj jedan od proizvoda da ja vama uopšte ne mogu da opišem. Ja sam kupila sva 3. Jedno mi je okej. Koristila sam ga i kao senku, koristila sam ga na obrazima, okej mi je. Drugo mi je opet okej, više možda kao highlighter jer je presvetlo, ali opet je pretamno na mom tenu kao highlighter, ali ovo je sivo. Znači ovo je rumenilo koje je potpuno sivo. I pritom je tako čudna nijansa da ja ne znam, ovo ne možete ni kao senku da iskoristite. Uopšte ne znam šta raditi sa ovim proizvodom. Stvarno, mislim, zamislite ga kao rumenilo. Tako da je meni ovde, ja mislim da ovde nešto ne valja. I druga stvar koju uopšte ne podržavam jeste ogromno pakovanje koje je prazno do poslednjih 1 cm kod sva 3 proizvoda, tako da ja ne kažem da ovde ima manje i ja verujem da je militraža istinita, ali čemu onda ovoliko pakovanje? Mislim, ne razumem. Tako da, definitivno što se mene tiče, bar što se tiče ove najtamnije nijanse, zaista ne mogu da je preporučim. Mislim, ne razumem je. Ne znam kom tonu, kom podtonu bi ovo moglo da odgovara. Što se tiče ova druga dva, ok su, još ću ih istestirati pa ću vam onda pričati o nekim novitetima, možda favoritima, ali što se mene tiče, ovo najtamnije apsolutno preskočiti. Kada su proizvodi za nego lice u pitanju, također imamo 4 proizvodi, također mi jedan fali, u pitanju Garnier Bio krema za lice. Ja sam vam snimila ceo video Garnier Bio proizvodima, ukoliko želite da ga pogledate, 4 proizvoda sam testirala, međutim krema mi se nikako nije svidela iz nekoliko razloga. Prvo, rola se na licu. Znači, meni je to užasno. Drugo, uopšte nisam bila zadovoljna hidratacijom, zato što je nekako, zapravo mnogo mi je bio čudan osjećaj na licu kada nanesem, tako da s te strane nisam uživala. Treći razlog je taj što mi je nekada koža zatezala, kao da imam tanak sloj peel-off maske, bukvalno. Ne da mi je suva koža, nego bukvalno kao da imam nešto na licu i onda kad se nasmejem prosto osjetim kako mi zategne lice, tako da nikako mi se nije svidjela, pritom nenormalno se brzo troši, tako da i sa te strane je Nefavorit. Opet kažem, imate ceo video, koliko želite da čujete detalje, kome je namenjeno, čemu je namenjeno i ostalo, ostavit ću vam link da pogledate dole. Nakon toga, proizvod koji mi se nikako nije svidao jeste ovaj EOS-ov balzam. Ja sam inače jako želela da probam EOS još u trenutku kada su se pojavili, dok nije ih još bilo kod nas, ona je jašca. Ja sam to htjela da nešto naručujem sa interneta i ostalo, pa onda kad su se pojavili ovdje jedno vreme su bili stalno rasprodati i sad je konačno došlo vreme da možete da ih pronađete onako da nisu non stop rasprodati. Ja sam rešila da krenem sa ovim jer su mi ovakva pakovanja mnogo praktičnija. Međutim, meni se uopšte ne sviđa ovaj balzam. Prvo mi se ne sviđa kako neguje, smatram da ne neguje, zato što, mislim, pritom ja nemam ništa protiv prirodnih balzama, ja obožavam Alverdeove balzame za usne, na primjer, ali ovaj balzam za usne mi jednostavno imam stalno potrebu da stavljam još. Druga stvar koja mi se ne sviđa jeste što toliko je sladak ukus u ustima da bukvalno mi nekad pripadne muka koliko ga osjećam. Znači, nije ono da vi to namažete pa, ne znam, ako liznete usne pa osjetite. Ne, ovo je bukvalno konstantno, imate osjećaj u ustima i osjećaj u grlu. Tako da, što se mene tiče, njegova cijena je 2 ili 3 puta veća od Alverdea. Alverde je daleko bolji proizvod. Tako da, ja nisam sigurna da ću probati bilo koji drugi EOS. Ukoliko je konkretno s ovim nekim problem, vi mi onda pišite pa da probam te ostale, ali za sada mislim da neću. Balea Beauty ampule apsolutno ništa ne rade. Mislim da su nešto uradile, da sam nešto primetila, malo veću hidriranost, nešto. Ja ih ne bih ubacila ovde, ali ovo je bukvalno proizvod za koji ja ne mogu da kažem da je bilo šta uradio. Niti mi je podigao lice, s obzirom da se zove lifting, niti mi je lice bilo više hidrirano, niti mi je bila koža više sjajna, onako zdravo sjajna, niti mi je sljedeći proizvod bolji na licu. Ma ništa loše nije uradio. Nije mi niti isušio, niti iziritirao, niti bilo šta, ali ništa. Prosto proizvod koji mi ništa nije uradio. Potrošila sam 2 kutije, tako da što se mene tiče, preskočite. I ovo je proizvod koji mnogima favorit, tako da sačekajte da čujete moje razloge pre nego što krenete da mi hejtujete ukoliko ga i vi volite. Ovo je Purederm Collagen Eye Zone Mask. One ovako izgledaju i ima i 30 komada i ovo su ubedljivo najjeftinije maske koje možete pronađiti. Kod nas na tržištu mislim da koštaju oko 300 ili 350 dinara, na primjer, pa čak i 250, nisam sigurna, za 30 komada, odnosno za 15 korišćenja. Sa te strane mislim da su i tekako isplative. Koji problem ja imam sa njima? Imam taj problem što prvo one su tako spakovane u ovoj kesici da vi nema šanse da izvadite jednu. Znači, bukvalno ja sam pokušavala i pincetom i sve, uvek mi se zalepi više njih jer su izuzetno tanke i sa te strane onda kontaminirate te ostale koje ste izvukli pa vratili nazad. Drugo, kad ih vraćate nazad ne možete vi da ih stavite perfektno, nego su onda zgužu i praktično postanu neupotrebljive. Treći problem koji imam sa njima ili koji već drugi, treći, peti, nebitno, jeste taj što ja imam osjećaj kao da su one natopljene samo vodom. Ja obožavam maskice za ispod očiju. Ja sam vama pričala o maskicama za ispod očiju, ja više ne znam koliko puta. Ali one obično imaju prosto serum koji osjećate da ste naneli. Ja imam osjećaj kao da je ovo vodica koja kada se osuši ovo ili kada skinem nakon 5-6 minuta i kada ja to razmažem, to je to. Nemam osjećaj da mi je mekši taj predeo ili nešto. Ne znam da li ja nešto ovde radim pogrešno, da li postoji neki sistem kako se ovo sad nanosi ili ako ste vi pronašli nešto. Ja ću ih sigurno potrošiti. Ja njih držim u frižideru i sa te strane mi stvarno prijeju ako pričamo o hlađenju, ali to je čisto, mislim, temperatura, to nema nikakve veze sa negom. Tako da sa te strane zaista ne mogu da ih preporučim. Opet kažem, znam da je jako hvaljen proizvod, znam da je mnogima u favoritima i ukoliko je i vaš favorit, onda mi pišite pa ću ja probati ponovo pa možda promenim mišljenje. Ja nemam problem da kažem kada nisam u pravu, tako da pišite mi. Nega tela ovde definitivno ima najviše proizvoda i počet ću sa onim koji će najviše zaboliti vaš novčanik ukoliko se rešite da kupite. Ja sam ga dobila na poklon, međutim, jako sam nezadovoljna. Imate ceo video na profilu na temu ovog proizvoda, međutim, koliko god da sam se trudila, stvarno ne mogu da ga preporučam. Schollova turpija za pete. Ja sam osoba koja ima jako izrazito suve pete i ukoliko se u nešto razumem se u negu stopala. Verujte mi na reči, ne postoji šta nisam probala. Ova turpija se inače dobije sa ovom plavom turpicom i takođe se dobije ovo što bi trebalo bude peeling za telo ili za stopalo, tako nešto, mislim, ne radi ništa, apsolutno. Znači, možete baciti odmah. E sad, ova turpija, ja ne mogu da kažem da ne radi. Mislim, turpija ko turpija, da uzmete šmirnula, ona će vam skinuti nešto sa kože. Međutim, ovo jako dugo traje. Bukvalno treba 20 minuta da to uradite. Drugo, ja ovo moram da radim svaki dan. Znači, nemam ono kao skinula sam sutra ništa. Ne, skinula sam sutra ponovo, preksutra ponovo, naksutra ponovo. I takođe, ono što mi se ne sviđa jeste što toliko je sitna ta prašina, to leti na sve strane, bukvalno samo na terasi smijem da koristim, a pritom sad je hladno, na primjer, pa i ne mogu da koristim. Ako koristim u kupatilu, to je bukvalno još imam crne pločice na podu u kupatilu, to izgleda kao da je sneg pao. Tako da ja stvarno ne razumem ovaj proizvod, ja znam ljude koji ga mnogo voli, moja tetka ga mnogo voli, moj dečko mnogo voli, međutim za mene, za osobe sa problematičnim stopalima, sa suvim stopalima, sa kožom koja puca, ovo apsolutno promašaj. Tako da ništa, čak i ako su vam stopala u okej stanu, ako nemate izrazito suvo stopala, ja ne vidim šta će vam ovo. Mislim, imate kamen za pete od 200 dinara koji fantastično obavlja posao, mnogo bolje nego ovo, nema potrebe dati 3-4 hiljade koliko već ovo košta. Plus, ja sam ove crne turpice dokupila, znači i one isto koštaju, ne znam, 10, 15, 20 eura, tako da se razumemo uopšte nije male investicije u pitanju, a što se mene tiče ne radi apsolutno ništa. Inače, da vam kažem da imamo još 3 proizvoda za stopala. Imamo Balea sprej za stopala. Ovo je kao sprej koji bi trebalo da hladi. Na njemu piše da je sprej za rasklađivanje i negu stopala od 150 ml. Ovo je njihova Feel Well kolekcija. Mislim da oni imaju čak i dalso i kremu i ne znam, imaju nekoliko različitih proizvoda iz ove kolekcije. Međutim, koji problem ja imam s ovim proizvodom jeste da on ne hladi stopala. On kao kad biste naprskali vodom, mislim, u tom trenutku, s obzirom da je on, kako beš, ovo se nešto otvara, da. Ne znam da li vidite, on ima jako lep sprej i sa te strane i miriše predivno, obožavam ovaj miris. Ali on ne hladi stopala, on ga hladi kao kad biste naprskali običnom vodom, ali ja se sećam da je postojala ranije, čini mi se u Oriflame-u neka krema koju vi kad namažete na stopala, ona vam bukvalno hladi, mentol vam hladi, kao ona konjska masa ili kako se beše zove. Ovo ne, ovo je jednostavno kada naprskate stopala, u tom trenutku dok to ne ispari su vam hladnije kao kad biste stavili vodu ili alkohol ili bilo koju drugu tečnost, ali nakon toga ništa. Tako da baš mi je žao, stvarno, baš sam se radovala ovom proizvodu jer volim ovakve proizvode i ja imam problem da imam osjećaj da su mi se upalila stopala bukvalno, tako da volim ovakav tip proizvoda, ali ovaj konkretno ne radi ništa. Nakon toga krema za stopala koja je toliko loša da me nervirala. Jeste Eveline Cosmetics, ovo je sa 30% urea, još jedan od proizvoda koji su favorit mnogima. Ja ne znam iz kog razloga meni očigledno nijedna krema, sem one veoma zdrave kreme, ne radi. Bukvalno ja sad više ne znam, ja sam u poslednjih godinu dana isprobala 5 različitih i opet se vratim njoj i opet mi ona pruža najbolju negu. Opet kažem, ovo je zaista favorit mnogih, ono što mene iritira jeste njena tekstura, ona bukvalno kad namažete i stopala i ruke vam imaju takav neki sloj boj preko sebe da mi dođe da momentalno sve odim i da operem. Pritom uopšte nisam loši da su mi stopala hidrirana, da mi je na bilo koji način smanjio zadebljanja, ispucalo kožu, bilo šta, tako da što se mene tiče, opet kažem, ne favorit. Za ovo. Znači, za ovo me srce i duša bole. Što je završilo u ovom videu. Moja najbolja drugarica se vrhunski iscimala da pronađe kozmetiku za koju ja nikad nisam čula i da mi kupi njihove proizvode kao poklon za rođendan. I ona mi je kupila kremu za stopala Shemen Amour, jer zna da sam opsednuta negom stopala. Shemen Amour Mineral Food Cream. Ova krema, znači, ova krema koja košta 1500 dinara. Krema za stopala koja košta 1500 dinara. I verujte mi na reč, da ona radi, da ona meni pomaže. Ja imam toliko problematično stopala da bih ja nju platila 5000 dinara. To nije nikakav problem. Ali ovo košta 1500 dinara, ne radi ništa. Znači, bukvalno ne mogu da vam opišem koliko sam iznervirana. Ovako, što se tiče ove kreme, ona je meni pomagala nakon što sam ja nosila baleinu masku za ljuštenje stopala, oljuštilo su mi se stopala i nakon toga sam stavila ovo i meni su stopala bile hidrirane, bila sam zadovoljna. Ali da se razumemo, vi kad imate stopala koji su kao bebine guze, vama će da pomogli da namažete gušću mas na stopala. Znači šta god da namažete na stopala, vama će stopala biti divna i predivna kada su mekana, nežna i sveže oljuštena. Međutim, čim je meni koža krenula ponovo da se vraća u suvo stanje, ovo ne radi jednostavno ništa. Do te mere da sam ja svoje stopala trenutno dovela u očajno stanje, kako nije bilo godinama. Bukvalno od kad sam otkrila veoma zdravu kremu, verujte mi na reč da ja stvarno svoja izuzetno problematična stopala držim pod kontrolom. Međutim, ja sam sad toliko insistirala da potrošim ovu kremu i potrošila sam je konačno, da sam ja uništila svoje stopala jer sam samo čekala da se nešto desi. Znači, meni ovo apsolutno piše da je koncentrisana krema za stopala obogaćena maslinovim uljem, uljem breskve, aloe verom, vitaminom B5, vitaminom E i mineralima mrtvog mora, pruža zdrav tretman za vaše stopala, pojačava nivo vlage u koži, ne, štiti od isušivanja, ne, neguje, ne, oplemenjuje, ne, povećava elastičnost, ne. Formula se lako apsorbuje, ostavljajući stopala blago i prijetno na mirisanje. Mislim, baš me briga kako miriš ako neće da mi omekša stopala kako treba. Tako da, izvinjavam se, znači iznervirala sam se, izvinjavam se, ali stvarno za 1500 dinara da ne radi ništa, sramota. Imamo još proizvoda koji me nerviraju, samo polako. Bio oil. Ja uopšte ne znam šta da radim s ovim proizvodom. Znači, meni je ovo sad već druga bočica. Ja sam mislila da je prva. Meni je ovo druga bočica, uz to sam dobila neke testere iz Lilije i to sam koristila. Ja sam s ovim mazala ožiljke, mazala sam hiperpigmentaciju, odrala sam se tokom karantina, udarila me bukvalno fioka od stola, udarila me i isekla me ovako. Ja imam toliku fleku sad na nozi i plus ožiljak. Ja sam mazala ovo religiozno mesecima, svakoga dana na to područje. Nijednu drugu kremu nisam stavljala preko, pa sam onda stavljala pantenol pa preko ovo. Znači, apsolutno mi nikako nije pomoglo. Mazala sam na ožiljak od operacije, nije mi pomoglo. Što se tiče hidratacije tela, ništa posebno. Bukvalno imate balejne losjone od 230 dinara koji su 100 puta bolji, imaju mnogo veću militražu od ovoga. Ovo ima 60 ml, ja sam potrošila dve ove 60 ml, cene nešto nerealna, tipa ovo je 1000 dinara, veće pakovanje je 2000 dinara, mislim, ne razumem. Prvo, ovo je zasnovano na mineralnom ulju, čemu tolika cena, mislim, ne znam. Ako ja nešto negde mašim, vi mi pišite, mada ste mi već pisali da ne mašim i da ni vam ovaj proizvod nije jasan, tako da, ne znam, stvarno ne razumem, pogotovo, apsolutno ne opravdavam cenu. E sada, ovo sam se dvomila da li da stavim ovde, međutim hoću, ali ja mislim da je ovo čak već povučeno. Ovo je Balea Copacabana butter, odnosno krema za telo, body cream. Ovo je meni ostalo malo i mučim se da potrošim, ali potrošit ću. Mislim, kud sam stigla do ovde, potrošit ću do kraja. Ovo je krema za kojom su bukvalno svi pojurili čim se pojavila i ja sam, zato što mi se mnogo svidelo pakovanje. Onda sam posle toga čula da je ovo kao se smatralo kopijom neke, ne znam sad koja, nije ni bitno kreme, a onda ste mi pisali da ipak nije kopija nakon što ste probali. Ja imam zapravo tri problema s ovom kremom. Prvi je miris, nikako mi se ne sviđa, jako je onako baš i dosta jak. Miriš mi na neke koščice ili na neke koštate plodove ili ne sviđa mi se. Drugi problem koji imam jeste enormna količina belih tragova koji ostaju na koži. Treći problem koji imam sa ovom kremom jeste jako čudan sloj na koži, kao da ste, maltene kao da se drži vosak u sebi, nekako stalno ste svesni toga. Ja sam čak par puta pomislila, namažem je i onda rekao, bože, su mi se ovo znojila leđa, nekako osjećam je na telu, ne znam kako da objasnim, i onda shvatim da zapravo samo imam kremu i da ne mogu u novembru da se oznojim. Ali u svakom slučaju meni se ovo stvarno nije svidjelo. Pakovanje je predivno, ja nemam pojma na koji način bih mogla da skinem sve ovo slova i stvarno bih koristila ovu bočicu za nešto. Dosta je kvalitetno i sve to. Međutim, opet kažem, što se tiče nege, nemam zamerku, ali što se tiče ove drugih tri stvari koje sam nabrojala, imam. Tako da, ukoliko je dostupno ili ukoliko se pojavi sljedeće godine, da znate, pritom je dosta skupa bila. Mislim da je bila 500 dinara, a ovo ima koliko? 200 ml. To... pa da, duplo skuplje, ja mislim, od njihovih drugih losjona i krema za telo. Pokušavam da se setim sad negde cene, ali znam da one njihove velike kreme, što, na primjer, ja volim od avokada, ona ima 500 ml, na primjer, košta 300 dinara. Tako da, definitivno je dosta skupa, pogotovo za ono što nudi i pogotovo imajući u vidu sve ovo što sam nabrojila. Dva proizvoda za kosu. Prvi je Velnea fluid sa organovim uljem protiv ispucalih krajeva. Serum za suve ispucale krajeve. Visoko koncentrisani serum efikasno štiti krajeve kose oštećene od ispucalosti usled stilizovanja. Organov ulj ima 6 efekata na suve i krte krajeve kose. Intenzivno obnavlja suve krajeve, vraća sjaj, hrani i regeneriše kosu iznutra, jače hidrira, daje mekoću, daje glatkost. Čekajte da vidim samo uputstvo za upotrebu. Naneti serum na dlanu i umasirati u vlažne ili suve krajeve kose, ne ispirati. Znači, ovo ne radi ništa, znači ništa. Ovo ne omekšava kosu, ovo joj ne daje sjaj, ovo ne pomaže kod raščešljavanja i meni je ovaj proizvod potpuno nejasan. Mislim, ja znam da sad izgleda kao da ga bukvalno nisam koristila, sam ga izmučkala i verujte mi da sam se potrudila. Prvo, ako sam već nanela nekom leku za kosu, ja očekujem od njega da mi pomogne kod raščešljavanja i da mi zaštiti krajeve. Kao, na primjer, ono Garnier 10-1 koji je ono proizvod života. Ako sam već nanela Garnier 10-1 ili bilo koji drugi proizvod, osnovno balzam za kosu najobičniji, ukoliko sam nanela masku za kosu, bilo šta, šta će mi onda ovo? Ako ne omekšava, ako ne raščešljava, sad da li on to nešto štiti da je meni nevidljivo i bez osjećaja, ja ne znam. Ali meni je ovo stvarno veliki promašaj proizvoda. Ukoliko imate drugačije iskustvo, mi molim vas pišite. Ne volim da bacam proizvode, ali s ovim ne znam šta da radim. Tako da ukoliko imate kako da... šta da radim sa njim, ako imate neko rješenje, vi mi pišite. I posljednji proizvod, obećavam i ne mogu više, znači, odoh. Stavila sam šljokice danas, ne znam da li vidite da sam stavila šljokice, jer sam znala da ću danas da se nerviram i da moram da imam šljokice. Tako da ja posle ovoga odoh da uživam u životu, znači sipam sebi čašu vina i da gledam neku seriju, jer ja stvarno ne mogu ovoliki stres. Ali, posljednji proizvod jeste Alverde šampon sa kokosom. Ovo ste mi pisali vi kao preporuku i ja apsolutno obožavam i pakovanje iz ove kolekcije i ono pakovanje u kesicama i balzam za kosu. Znači, sva ta tri proizvode iz ove kolekcije su mi fantastični. Šampon mi se nikako nije svidao. Prvo, brže mi masti kosu. Drugo, nije mi se svidao zbog toga što se nenormalno brzo troši. Ja bukvalno ne znam da li je meni ovo izdržalo. Ja mislim da je 10 pranja mnogo. Mnogo mi mrsi kosu i mnogo mi masti kosu. Tako da sve ono što ja očekujem od šampona, to je da što duže mi kosa bude čista, da mi se ne mrsi, da ne načupam i da se ne troši brzo po mogućstvu. Mislim, to je dodatni plus. Apsolutno ništa toga nije ispunio. Miris takođe, ne znam, lep je. Lep je zapravo, ali nije onako pravi kokos, ne znam, ali lep je miris. Ne mogu ništa da kažem za miris, ajde da ne budem hejter do kraja, ali u svakom slučaju to bi mi bilo to, dragi moji, što se tiče ovih proizvoda za kosu i generalno što se tiče Nefavorita. Hvala vam puno što ste izdržali ovaj hejterski video sa mnom. Ja se izvinjavam ukoliko sam bila previše hejter ili ukoliko sam padala u vatru nepotrebno što se nekih stvari tiče, ali ja sa jako velikim uživanjem pristupam testiranju svih mogućih proizvoda i onda kada me nešto razočara, to me za srce ujede. tako da ne zamerite. Pišite mi svoje iskustva, zaista bih voljela da čujemo koliko ste probali neki od proizvoda kojima ja nisam zadovoljna, kako je vaše iskustvo sa njima. Ja ću vam dole ostaviti linkove ka svim videima koje sam spomenula, Garnier Bio, Schollova, Turpija, ako ima još nešto ja ću vam ostaviti. Vi mi pišite koji to proizvodi su vaši nefavoriti. Hajde da malo zamenimo teme i da ne pričamo o favoritima, nego prosto da me upozorite ukoliko je to moguće. Naravno, želim još jedanput samo da napomenem da to što se meni neki od ovih proizvoda nije svidao, apsolutno ne znači da se neće svideti vama. Svako od nas je različit i to je predivnost nas ljudskih bića, tako da nemojte da uzimate sve ove moje utiske zdravo za gotovo, proverite na još nekim mestima. Naravno, ukoliko imate suprotne utiske od mene, molim vas, pišite dole. Verujem da će nekima značiti. I takođe, ovo ne znači da apsolutno ne volim brand ili da ne volim prodavnicu ili tako nešto. Znate sami da obožavam i Demi, i Balea, i Alverde, i L'Oreal, i Catrice, i sve te brendove generalno obožavam, nego jednostavno mi ovi proizvode nisu odgovarali. Ali, neću više da dužim. Nadam se da ste uživali, pišite mi svoje utiske, mi se vidimo vrlo uskoro sa novim videom. Toliko od mene za danas. Ćao!